25. jubilarna revija Lutkarskih kazališta ove godine donosi 10 kazališta iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Slovenije. I za sad zapravo planiramo održati cijeli program. Jedino nam je nažalost otpala predstava u nedjelju Ljepotice zvijer naših kolega Lutkara iz Osijeka iz ovih objektivnih razloga koje živimo. No zato će doći upravo u nedjelju kazališna družina Pinklec sa predstavom Vuka se ne bojim ja, koja je trebala biti na rasporedu u nedjeljak. Ovogodišnja revija na neki način obilježava i 60. obljetnicu gradskog kazališta Lutaka Rijeka, 25. godinu revije, ali ovo je godina u kojem bilježimo i 100. obljetnicu hrvatskog lutkarstva. Stoga je revija u većinski u svome programu posvećena upravo hrvatskom recentnom lutkarstvu i predstavama za djecu, te na scenu tako donosi predstave koje se baziraju na bajkama, dakle riječ o svježe iščitanim bajkama ili pak predstavama koje pozivaju na igru, pogotovo ove najmlađe gledatelje, predstavama koje govore o važnosti čitanja knjige, ali isto tako i predstave koje govore o zajedništvu, o empatiji, o solidarnosti, dakle o nekim trenucima i stanjima u koji su nam izuzetno bitni u ovome trenutku s obzirom na vrijeme u kojem živimo. 25. revija Lutkarskih kazališta donosi i bogat raznovrsni popratni program, kao i svake godine. Ove godine naravno to bilo malo teže zorganizirati, ali uspjeli smo. Tako smo već održali dvije radionice, radionicu teatra Oz, koja se održala jučer, i prvog dana revije drugoga, radionicu Bad Kompanije iz Zagreba. Također, evo, nalazimo se u ovom prekrasnom prostoru Kurtila, gdje smo postavili izložbu pod nazivom Lutkarska luka. Sakupili smo različite scenografije i lutke kazališta Lutaka iz Zadra, Zagrebačko kazalište Lutaka, Gradsko kazalište Lutaka Split, naše kazališta i naših kolega iz Osijeka, Dječje kazalište Branka Mihaljevića. Oni su redoviti gosti na reviji od samih početaka i ove predstave koje ovdje možete vidjeti su sve gostovale na reviji od 1996. godine pa do danas. Za postave je zaslužna naša kolegica Luči Vidanović, dakle to smo sve nekako sami postavili. Također održane dvije promocije vrijednih i važnih knjiga o lutkarstvu, gospođe Maje Verdonik i gospođe Livije Kroflina, također zadnjeg dana revije prije proglašenja najbolje predstave, koja će se ipak dogoditi i ove godine. Održat ćemo još jednu promociju časopisa Književna revija, koja progovara u tom broju o 100 godina lutkarstva u Hrvatskoj. Što se tiče nagrade publike, ove godine je to malo drugačije zbog mjera i neće moći sva publika glasati. Tako smo odabrali dvije familije koje su redoviti gosti na svim predstavama, no jedna obitelj, Scott i Andrić, je nažalost spriječena doći, tako da smo morali jučer reorganizirati naš žiri. Naš glumac David Petrovica, obitelji Vodopija, sudjeluje u žiriranju predstave. Dodijelit će se samo jedna nagrada, to je nagrada Domino.